A vidi, tamo je sunce izašlo, zavisno, tamo je simbol. Bez obzira što su lokalni izbori, Marko i ja moramo govoriti danas o jednoj temi koja se na prvi pogled čini da možda nije vezana uz lokalne sredine, ali je s njima izuzetno duboko vezana. A to je stanje u pravosuđu koje mori ne samo Republiku Hrvatsku u cjelini, već gotovo sve naše županije, sve naše općine i gradove. Danas je Državno sudbeno vijeće donijelo odluku o suspenziji sudaca koji su snimljeni sa Zdravkom Mamićem. I to je u stvari jedina odluka koju je Državno sudbeno vijeće moglo donijeti u ovoj situaciji. Međutim, ta odluka otvara brojna pitanja. A jedno od najvažnijih pitanja koje želim postaviti i koje želim uputiti svima nama, ne samo u politici, nego čitavom hrvatskom društvu, a to je da li nam je doista bio potreban Zdravko Mamić da shvatimo koliko je pravosuđe u Hrvatskoj loše i da se prisilimo početi ga mijenjati. Mi u SDP-u želimo da promjene u pravosuđu, reforme u pravosuđu, kako god ih želite zvati, počnu odmah. Jedan od načina kako to možemo pokrenuti je promjenom čelne osobe Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Imamo kandidatkinju, imamo gospođu Zlatu Đurđević, osobu koja je spremna poduzeti ono što je potrebno da se hrvatsko pravosuđe počne mijenjati. Danas se nadam da će Državno sudbeno vijeće raspisati javni poziv. Nadam se da će iskoristiti zakonske mogućnosti i da neće otezati sa trajanjem tog javnog poziva. Očekujem da se profesorica Đurđević javi, očekujem da ju predsjednik Republike Hrvatske predloži, ali ono što očekujem više od svega je da stranka koja se nalazi na optuženičkoj klupi, čiji se predmet nalazi pred Vrhovnim sudom Republike Hrvatske, ne opstruira taj izbor. Da ne koristi svoju poziciju većinske stranke u Hrvatskom saboru kako bi za sebe osigurala povoljniji položaj u sudskom postupku. To očekujem. Koliko su moja očekivanja i nadanja realna, vidjet ćemo kada predmet dođe pred Hrvatski sabor. I zato mi je drago da danas stojimo na forumu, jer je u doba Rimskog carstva, Rimske republike, forum bio ne samo mjesto okupljanja, nego mjesto na kojem je funkcioniralo njihovo pravosuđe, gdje se sudilo, gdje se odlučivalo, a na zasadama koje su tada postavljene, funkcioniraju sudovi danas u čitavoj Europi. I danas ovdje na Zadarskom forumu logično je da ne govorimo samo o stanju pravosuđa u Republici Hrvatskoj, nego da govorimo i o stanju pravosuđa u Zadru, koje već 30 godina pati pod jarmom HDZ-a i jednog čovjeka. Ništa što se događa u nekom dijelu Hrvatske nije moguće da se dogodi, a da ne izaziva posljedice u svim gradovima, pa tako i u gradu Zadru. Grad Zadar je specifičan grad, budući da u njemu postoji kontinuitet HDZ-ovog vladanja u preko 30 godina. Sve ono što HDZ jest, sve ono što je HDZ učinio Republici Hrvatskoj, nalazi se na političkoj, na metafizičkoj i na stvarnoj razini u gradu Zadru. Prava promjena u Republici Hrvatskoj počinje upravo iz ovog grada. Ukoliko želimo napraviti dekonstrukciju onoga što je HDZ učinio Republici Hrvatskoj i što je učinio pravosuđu, koje ne vodi računa o pravdi, koji ne vodi računa o tome da oni počinitelji kaznenih djela odgovaraju zbog toga što su učinili društvu i državi, imamo priliku stvari promijeniti na ovim lokalnim izborima. Grad Zadar je grad u kojem postoji ova metafizička razina uništavanja Republike Hrvatske. Ta metafizička razina je nastanjena i u pravnom sustavu kojega nema. To je pravni sustav u kojem nam kao pravednik izgleda onaj koji je osuđen za kaznena djela. To je Mamić. To je sustav u kojem nam kao pravednik izgleda čovjek koji je također osuđen za kaznena djela, a to je Drago Tadić. Da smo pravna država, danas bi ovdje bili svi novinari, danas bi ovdje bila sva vlast, svi oni političari koji su zainteresirani za dobro Republike Hrvatske. DORH i sve institucije da reagiraju na ono što je objavljeno u Nacionalu. A u Nacionalu je objavljeno svjedočenje Drage Tadića koji kaže da je sa svojim lažnim svjedočenjem omogućio nepravomoćnu oslobađajuću presudu Božidaru Kalmeti.
mi to trebamo ispitati. Isto kao što smo ispitali i kao što se, nažalost, pravni sustav pokrenuo i kritika pravnog sustava zbog onog što je rekao Mamić, tako se i pravni sustav, kad je riječ o Zadru, treba pokrenuti zbog onoga što je rekao Tadić. Dakle, u trenutku kada se zatraži razrješenje sudaca i Državno sudbeno vijeće u slučaju sudaca i Državno odvjetničko vijeće u slučaju državnih odvjetnika, dužni su odlučiti o suspenzijama. Mislim da je u ovom slučaju, nakon onih slika gdje smo vidjeli suce kako se druže sa bjeguncem, sa pravomoćno osuđenom osobom za podmićivanje sudaca, jedino moguće bilo te suce suspendirati, a ja se nadam da Državno sudbeno vijeće neće podlegnuti određenim pritiscima koji sigurno postoje i u budućnosti te ljude osloboditi optužbe. Potpuno je evidentno da ono što su napravili nije prihvatljivo. Pravosuđe ne može funkcionirati na način da se suci druže s kriminalcem. A Mamić i Tadić su kriminalci. Suci koji se druže s takvim osobama za to moraju biti sankcionirani i ne mogu suditi. Kakav raspad zapravo očekuje to Vrhovnog suda? Što se tiče Vrhovnog suda, već sam rekao i ponovit ću to koliko god puta treba. Stranka koja se nalazi na optuženičkoj klupi, stranka koja se nalazi pred Vrhovnim sudom zbog postupka korupcije, ne može i ne smije biti ta koja će Vrhovni sud i pravosuđe držati kao talaca.